To vam ista priča kao, ajmo, bit ću vam skroz otvoren, što moj otac se trese jer ne zna da li može napraviti nadstrešnicu za drva, nadstrešnicu, da mu drva ne kisnu. I onda on kaže, Marine, provjeri sve koliko metara da li mogu napraviti nadstrešnicu za drva. A Frano Barbarić, vlasnik, dakle, direktor, ali on je, ponaša se ko vlasnik, je li HEP-a, Plenković je prijatelj, hvarska linija, čovjek sagradi vilu s bazenom na otoku i niko ništa. Vila s bazenom je sagrađena na otoku Zmanu, dragi moj novinar. Ja sam tamo bio, kaznenu prijavu sam digao, prije 3 godine, pojeo vuk magare. HDZ, naravno, ko drugi. Vilu na pustom otoku Zmanu gdje nigdje nikoga nije bilo. Baze nekih 15 metara, solari, vila, bungalovi, na pustom otoku. I to je država na Plenkovićev način. I kad građani budu shvatili, nema više lijevo-desno, to ne postoji, ja to ne priznaju više. Nema više vjernik, nevjernik, to ne postoji. To ne postoji, znate li zašto? Jer ako te krade tata i uzima ti kruh iz ruke, onda šta ja imam s tim čovjekom? Otac moj, ako me krade, moju djecu, i ne daje jest moj djeci, šta ja imam s njim više? I mene ne zanima da si ne znam ko. I ne znam u koji nacije vjere, ne zanima me. I mi moramo to shvatiti. Mi moramo riješiti kriminalnu, koruptivnu organizaciju koja u šaci drži Hrvatsku. Plenkovićeva ekipa u šaci drži našu Hrvatsku. I kad njih riješimo, evo da se možemo baviti bilo koje drugim pitanjem. I bilo koje drugo pitanje je manje važno. Jer moja djeca, moje dvije kćeri, rastu u Hrvatskoj koja je duboko koruptivna. Boje se da li mogu napredovati rast sa svojim znanjem, završenim fakultetima, jer im je, ne znam, tata u Mostu, nije u HDZ-u. To je duboko koruptivna i nesređena država. I zato mora im doći kraj HDZ-u, da bi mi mogli disati. Oprostite mi, evo, na emocijama, takav sam, to je to od mene, pa odgovorit ću na bilo koje vaše pitanje. Nadam se da ću znati, ako ne bude znao, reći da ne znam, to je to.